Dobrodošli poštovani gledatelji i slušatelji u novo izdanje emisije Dobro je činiti dobro. Ovo je ujedno i posljednja emisija u 2021. godini. U vremenu smo adventa, a Caritasi u Bosni i Hercegovini bili su dosta aktivni ovih dana, te ćemo vam u današnjoj emisiji prenijeti neke od najvažnijih događaja koji su se zbili u ovom adventskom ozračju. Također u emisiji vam prenosimo i božićne novogodišnje čestitke ravnatelja svih razina Caritasa u Bosni i Hercegovini i ravnatelja Kruha Svetog Ante. Pozivamo vas da ostanete uz našu emisiju jer ćemo vam na kraju same emisije prenijeti i ostale vijesti koje su se dogodile od zadnjeg našeg druženja. Ostanite uz program Radio Televizije Herceg Bosne. Predsjednik Caritasa Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine Vinko kardinal Puljić zahvalio je prvo medijima koji prate aktivnosti te organizacije, potom djelatnicima i dobročiniteljima, jer naglasio je nitko nije izuzet činiti dobro, što je i moto njegove poslanice poruke. Caritas u životu pojedinca i zajednice. Posebno sam htio naglasiti da zapravo u tom našem radu nije nitko izuzet od činiti dobro. A mi posebno vjernici to činimo iz vjere, ljubavlju. I zato smatram da ova poruka jest poticaj i pojedincima i zajednici, posebno župskoj zajednici. A evo to je na svoj način jedna najljepša priprava doživjeti Božju ljubav koja se očitovala na Božić, rođenjem Isusa Krista. I zato smatram da je to bio samo jedan poziv i poticaj. Poticaj je to među ostalima i za promišljanje riječi monsinjora Tome Kneževića, ravnatelja Caritasa Bosne i Hercegovine. Pita se ovdje za sve nas u crkvi, za sve vas izvan crkve, koliko će vremena još proći i naših rijeka i potoka proteći da u svim našim dušama, ustanovama i glavama promijeni se mišljenje. Kaže, ne treba nam više Caritas, prošao je rat. Siromaha uvijek imamo i zato nam je Caritas uvijek potreban u svim zemljama i na svim prostorima. Te činjenice trebale bi biti više svjesne i civilne i državne strukture u Bosni i Hercegovini. Jedna osoba NN dala je veliki dar i napisala je za potrebe Caritasa. Kako potvrditi prijem? Kako se osobi zahvaliti? Pa onda putem interneta tražite adresu, tražite broj i nađite. I onda o tri mogućnosti nazovem i pitam jesam li pogriješio, predstavim se i tako dalje. Kaže, gospodin, na pravoj ste adresi. Moje sunce ide ka zalazu, vidio sam na internetu vaš rad i onda želim da ono što imam podijelim s potrebitima u Bosni i Hercegovini. Takvih je malih i velikih ljudi jako puno. Vi imate i državnih institucija koji imaju uha i sluha i spremni su doći i pomoći naš život i rad. Ali imate isto tako jako puno i puno više nagluvih koji se ne osvrću, a to je doživio i naš kardinal na jednom susretu, gdje je dužnosnik 5 minuta prije dogovorenog susreta napustio svoje prostorije. Dodajmo kako je o Caritasovoj zauzetosti za migrante na konferenciji govorila koordinatorica Dijana Muzička. Caritas radi na humanitarnoj pomoći, dijeljeći hranu, neprehrambene proizvode, znači odjeću, higijenu i ostale artikle. I između ostalog imamo i 3 praonice rublja koje se nalaze u Bihaću, Tuzli i Hadžićima. Kroz ove usluge koje pruža Caritas u Bosni i Hercegovini, više od 70.000 ljudi je prošlo kroz ove praonice, znači koristili su usluge u praonicama. U protekloj godini, znači u ovoj 2021. do sada je došlo oko 16.000 migranata. Unutar Bosne i Hercegovine, znači imamo kapacitet od možda 5.000 mjesta za smještanje i Caritas se trudi da pruži jedan humani način kako smještati migrante, posebno u Tuzlanskom kantonu gdje ne postoji ni jedan kamp.
U našem radiotelevizijskom programu smo već izvještavali o aktivnostima Caritasa Mostar u povodu treće nedjelje Adventa, nedjelje Caritasa. Prijenos svete mise iz župe Svetog Mateja u Mostaru mogli ste pratiti u našem programu. Mi smo slavlju sudjeluju korisnici Caritasovih centara za osobe s posebnim potrebama, Betlehem iz Čapljine, Nazaret i Emanuel iz Mostara sa svojim instruktorima, svojim voditeljima. I zahvalni smo vam evo na ovome daru zajedništva u duhu molitvi. Zahvalni smo vam na vašoj duhovnoj, molitvenoj i svakoj drugoj pratnji i pomoći karitativnog djelovanja. A onda jedna novost u Mostaru. Iskrena radost i pjesma pored na izgled obične kućice. Ali to nije nimalo obična adventska kućica. Ona je plod rada štićenika Caritasovih radionica, djelatnika i volontera. Mogu li ja dobiti jedan orahovač? Može. E, hvala lijepo. Jedna orahovaca. Može. Može. Znači, sve rukama, sve nosimo rad. Sad moja nosija rad, ali srpnije protirema. Ako vaše slobodno vrijeme želite staviti na raspolaganje za nešto uistinu vrijedno, ovdje će vas dočekati raširenih ruku. Da pomognu im da prodaju svoje proizvode, evo, tako da se zajedno družimo. Ovu bih prigodu iskoristila, potaknuti sve ljude dobre volje. Znači svi oni koji imaju 2-3 sata vremena viška, koji žele posvetiti to drugom, da nam se jave, mogu nam se javiti ovdje u naš Caritas, na Facebook, na Instagram stranicu kako žele. I evo, doći ovdje uljepšati nekom ovo adventsko vrijeme. Vjera kroz djela se najbolje oslikava u zadovoljstvu koje osjećaju sudionici ove priče. Pe kako je vaša fina, kako je tebe, ova nova, nema tepe kako je tebe, kuća nova. Ma, da nije majke, Božije, ne uzmiju. Advent je u stvari jedno vrijeme gdje se možemo posvetiti sebi, posvetiti Bogu i svojim bližnjima, a pogotovo onim koji su potrebni. I evo, i to je cilj i smisao ovog adventa u Caritasu i mi smo s tim ciljem postavili ovu kućicu da skrenemo pozornost prvenstveno našim prolaznicima, ali svima koji budu htjeli posjetiti ovu kućicu, da među nama žive osobe s posebnim potrebama, osobe u siromaštvu, osobe sa različitim potrebama kojima jednostavno treba naša pomoć. I evo, svi oni koji dođu ovdje i posjete našu kućicu moći će kupiti neku od rukotvorina koji se izrađuju u radionicama za osobe s invaliditetom, ali moći će i dobiti informaciju više i o svim ostalim projektima koje provodi Caritas svakodnevno na terenu. Što je nas bilo šestero, sad nas je 12-13 nas je u radionici. Radimo ove ručne radove, imamo izložbu prodajnu, prodajemo, idemo na te izložbe gdje nas pozovu na svetu misu, idemo onda. Mi što prodamo, eto to ona, evo ona, to ona, onda kupimo materijala i onda opet nastavimo, onda opet pravimo onaj te slike, okviravamo slike, krunce, križeve, lijepimo kamenčiće. Ali čini mi se da ste vi u ručnim radovima svake godine sve bolji i bolji, ruke su sve vještije. Jes, kad se male ruke slože, sve se može. Pa tako, njima je sve dodatni doživljaj, vjerovali ili ne, ovo neke stvari koje mi radimo sasvim slobodno, ne osvrćemo se, njima su veliki doživljaj. Njima je veliki doživljaj kad vam umota proizvod i da onu vrećicu i kad mu se vi osmijehnete. To je njima nešto veliko, nama ništa ne znači, ali njima su te neki osnovni poslovi od velike važnosti. Evo, zato mi potičemo svoje volontere upravo da ono što oni ne znaju, neke stvari koje one ne znaju da im pomognu, a ove stvari koje oni znaju da im samo budu poticaj i podrška. Adventska kućica se nalazi u dvorištu Caritasove zgrade u Zagrebačkoj ulici i već je dostupna svima od 9 do 15, te od 17 do 20 sati. Nećete ostati ravnodušni na uistinu, sjajno osmišljene, rukotvorine i sadržaj. Caritasov dječji vrtić Sveta obitelj je u svečano vrijeme adventa organizirao dobrovoljnu akciju prikupljanja paketića za djecu u Petrinji.
Krajem prosinca 2020. Petrinju je pogodio niz potresa te uništio veliki dio infrastrukture, polovinu grada, 7 osoba je smrtno stradalo, a nekoliko desetina ljudi je ozlijeđeno. Nešto više od 600 paketića su radosno pripremali i pravili roditelji i djeca dječjeg vrtića zajedno s odgojiteljicama i djelatnicima Caritasa. Prikupljanje paketića trajalo je tijekom cijelog adventa, a samo darivanje i posjet vrtićima u Petrinji bio je u utorak 14. prosinca. Odnijeli smo preko 600 paketića za svu djecu na području Petrinje, na području sela koja se nalaze u gradu Sisku i za sve djelatnike koji tamo rade. Mislim da smo ih ovom pošiljkom, ovom donacijom na neki način obradovali, možda malo iznenadili, ali u svakom slučaju prijam je bio tako topao da im je zapravo drago da nisu nakon sveg ovog vremena na neki način ostavljeni samima, nego da ima još netko tko na njih misli. Na poseban način je bilo drago što smo mi došli iz Bosne i Hercegovine, dakle Caritas iz Sarajeva, izrazili smo svoju solidarnost i blizinu s njima, posjetili smo uz javnu ustanovu u Petrinji također jedan katolički vrtić u sisačkim selima, ali smo bili u Caritasu Sisačke biskupije, dakle nekako smo zaokružili naš posjet odlazeći u sve ove ustanove koje se na neki način brinu za ljude. Posljedice ove nepogode su osjetila i djeca, zbog čega su se iz Caritasova vrtića Sveta obitelj dosjetili kako bi mogli pružiti podršku i znak pažnje upravo njima. Ravnateljica ovog vrtića, sestra Kata Ostojić, rekla je: "Razmišljali smo kako pomoći. Ideja prikupljanja paketića za Petrinju se činila kao dobra adventska akcija u koju smo se svi mogli uključiti. Osobno me jako raduje činjenica da su se svi roditelji odazvali ovoj akciji, te činjenica da ni neki mediji ni politika ne mogu uništiti ono što je dobro unutar svakog čovjeka, čovjeka koji pokazuje da ljubav zaista nema granica." Posjet je počeo u vrtiću Petrinčica, gdje je djelatnike Caritasova vrtića dočekala ravnateljica vrtića, gdje Nataša Vidović s predstavnicima grada Petrinje, a potom su djelatnici Caritasa Vrh Bosna posjetili dječji vrtić Sveta Marija Magdalena u selima. Ravnateljica Caritasa Sisačke biskupije, gđa. Kristina Radić, dočekala je predstavnike Caritasa u sjedištu ovog Caritasa u Sisku, gdje se razgovaralo o trenutačnoj situaciji, pandemiji i svim izazovima s kojima se susreću karitativci. Kako smo vam obećali na samom početku emisije, prenosimo vam božićne novogodišnje čestitke ravnatelja svih razina Caritasa u Bosni i Hercegovini i čestitku ravnatelja Kruha Svetog Ante. Uzorita, preuzvišena, velečasna, cijenjena i poštovana gospodo, dragi djelatnici, korisnici, prijatelji i dobročinitelji naših Caritasa. Ovih dana, usprkos prisutne pandemije COVID-19, osobno i zajednički pripremamo se užurbano na ovogodišnju proslavu Božića i božićnih blagdana. Vremena je malo, a posla je puno. Vjerujem da nemate puno vremena javiti se ili možda napisati i poslati iskrenu ljudsku, vjerničku, karitativnu i prijateljsku čestitku svima koji su nam dragi i koje poznajemo, a vezani su uz naše Caritase. I ove godine Gospodin dolazi da nas spasi. Dolazi tiho i nečujno u dušu svakoga od nas, u naše biskupije, u naše župne zajednice, u naše samostane, u naše obitelji, u naše živote, u naše gradove, ulice i sela. Otvorimo mu širom vrata svoje duše i primimo ga iskrena srca i raširenih ruku. Tu božićnu radost darujmo drugima i podijelimo je s drugima. Učinimo sve kako bi betlehemska radost i naše iskrene ljudske i vjerničke želje došle svakome od vas. Neka ta božićna radost, koja je vjernički vidljiva u našem životnom okruženju, prati svakoga od nas kroz cijelu sljedeću godinu, a za koju ne znamo kakva će biti i što će nam sa sobom donijeti. Svima vama u crkvi i u društvu, djelatnicima, korisnicima, prijateljima i dobročiniteljima naših Caritasa, do kojih dođu ove prijateljske riječi i želje, želimo čestit Božić i sveto porođenje Isusovo, kao i blagoslovljenu novu 2022. godinu, bez bilo kakvih pandemija i prijetnji mira
i našim ljudskim životima. To vam svima želimo i sve vas iskreno pozdravljamo iz Caritasa Bosne i Hercegovine. Dragi gledatelji, dragi slušatelji, iz Banja Luke vam želim poslati srdačne pozdrave, pogotovo sada za ovaj naš veliki, naš često puta ćemo reći najdraži blagdan Božića. Blagdan koji obilježava najveći događaj u povijesti ovoga svijeta, kad je Bog iz ljubavi prema čovjeku želio s njim podijeliti ljudski život. I mi smo prošle nedjelje proslavili nedjelju Caritasa. Caritas je, tako reći, čin koji mi na konkretan način pomažemo čovjeku u potrebi. I na taj način mi u biti imitiramo ono što Bog čini prema čovjeku, prema ljudskom rodu. Želimo Božju ljubav proširiti u ovom svijetu. Ja želim danas vama zahvaliti za sve ono što ste vi učinili sami kroz ovu godinu koja je već pri svom završetku, čineći dobro vašim komšijama, vašim poznanicima, ali i čineći mnogo dobra onima koje možda i ne poznate, ali koji su bili u nevolji, a vi ste za njih imali otvoreno srce. Svakako želimo zahvaliti i onima koji su nama pomagali kroz ovu prošlu godinu i na taj način nastavili činiti ono što Bog čini. Želim sa svoje strane, neka vam ovaj blagdan Božića bude prodonosan, neka svjetlo Božićne noći obasjava život i prati vas i kroz cijelu sljedeću godinu. U tom smislu neka vam bude blagoslovljena, zdrava, sretna i mnogim dobrim djelima ispunjena nova godina. Draga braćo i sestre, dragi prijatelji Caritasa, Lux lucet in tenebris. Svjetlo svijetli u tami, a tama ga nije svladala. Riječi su ovo iz proslova Ivanova evanđelja, koje ćemo Božjom voljom i ovoga Božića u više navrata u mislim čitanjima moći čuti i onda dakako nad njima razmatrati. Sveti Ivan opisuje situaciju koja je riještilom postala, u kojoj je Sin Božji, Bogo čovjek Isus, Sin Djevičin, rođen. Dakle, Isus se rodio u tami, rodio se u štali, jer ne bijaše mjesta u gradu. I kao da to nije bilo dosta, iako je njegovim rođenjem nebo zemlju prosvjetlilo, djela tame se redaju u sve težem obliku. Herod u nastojanju dobije svjetlo, za ogromnom tamom ubija toliko nevinu djecu. To ubijanje, ta tuga, taj mač boli koji je probao srce naše nebeske majke u milosti, nikako da se djene u korice. I danas čujemo krike, vapaje, tolikih nevin ubijenih od abortusa preko strašnih pojedinačnih zločina, masovnih ratnih ubijanja do eutanazija. I danas su mnogi, zbog ljudske sebičnosti, poput novorođenoga ostavljeni i odbačeni, ovijeni tamom, blagom i samoćom. Stoga je i opravdano i često pitanje, ima li koga da ukloni u tešku nevolji svijeta, da svjetlo razbije tamu, da plač pretvori u radost, mržnju u ljubav, sebičnost u sebedarje, prekuje mačove u plugove, koplja u srpove. Bogu hvala, ustrajno nadahnuće i otvornost ljubavi i svjetlo dozgor, koji se na najsavršeniji način očituje i u ovom Božiću, godina koja na izmaku pokazuje da među nama i u nama ima još dobrote koja se iznovice i stalno očituje nad onima s kojima se novorođeni poistovjetio i kojima se uskrsli želi prepoznati. Stoga i koristim
ovu božnu čestitku, da zahvalim svima onima koji su i kroz ovu godinu svjedočili ljubav Božiju, bili živo evanđelje. I dok u trajnu zahvalnost dobrojem Bogu, bogatom milosrđem, uključujemo i zahvalnost svim ljudima evanđelskog srca, u isto vrijeme molimo novorođenoga. Da nam po zagovoru njegove naše majke, blažne djevice Marije, majke milosrđa, udijeli milost da i u novoj godini ponovno otkrijemo radost Božje milosrne ljubavi. Da nas učini milosrnima i samilosnima, onima koji imaju milo srce jedni prema drugima i prema svima, posebno onima najpotrebnijima. Da među nama vlada mir, sloga i zajedništvo. Da naše riječi i djela budu trajno utjelovljenje ljubavi Božije. Da poput Marije ovom svijetu uvijek ukazujemo na djetešce koje nam se rodilo, sina darovana, taj najveći mogući dar vjekovima iščekivan, a nama u punini darovan. Poštovani i dragi prijatelji Caritasa, s ovim mislima, u ime cijele karitativne zajednice, korisnika i djelatnika Caritasa Hercegovačkih biskupija, izričam vam božićnu i novogodišnju čestitku našim tradicionalnim božićnim pozdravom. Na dobro vam došao Božić, sveto porođenje Isusovo. Nalazimo se u vremenu Adventa. Za nekoliko dana proslavit ćemo naš najradosniji kršćanski blagdan Božić. Caritasovi djelatnici, zaposlenici cijelu godinu provode zapravo akcije pomoći siromašnima, a posebno se to očituje u ovim adventskim danima, odnosno u danima Došašća, kada na poseban način i oni nastoje biti od koristi svima onima koji su u potrebi, ali zapravo na neki način pokriti sve one svoje životne brige, poteškoće, probleme s kojima se nose. U vremenu Adventa želimo reći siromašnima, napuštenima, usamljenima da nisu sami i da postoje ljudi koji na njih misle, a to su prije svega zaposlenici Caritasa, te najkaritativnije ustanove Katoličke crkve koja stoji na raspolaganju onima koji su u potrebi. Ovom prigodom, ovim putem želim čestitati na dolazeći Božić svim našim zaposlenicima, svim Caritasovim djelatnicima kako u Bosni i Hercegovini, tako i svim onim našim prijateljima u inozemstvu koji nas ne ostavljaju na cjedilu, koji nas ne ostavljaju samima, ali i svim korisnicima naših Caritasovih usluga, čiji je zapravo spektar jako širok, jako velik, od pučkih kuhinja, od brige za djecu, za stare, kućne njege starih i bolesnih, znači za sve one svakodnevne potrebe s kojima se ljudi zapravo obraćaju, dolaze i traže potporu od nas. Neka novorođeni Bog, Isus, koji će za nekoliko dana doći u onoj štali, roditi se kao čovjek, osjetiti zapravo i pokazati čovjeku što znači biti čovjek, neka on unese radost u svaku našu kuću, u svaku našu obitelj, u svaki naš dom, i neka posvjedoči tu ljubav koju je pripremio za čovjeka. A mi nastojimo odgovoriti Bogu onako kako to Bog od nas očekuje, ljubeći prije svega jedne druge, a na taj način pokazujući i ljubav prema Bogu koji nas je stvorio i čija smo zapravo djeca. Cijenjeni prijatelji, dobročinitelji i korisnici, djelatnici naše organizacije Krug Svetog Ante. Ovu svoju božićnu čestitku želi započeti riječima: ne bojte se, javlja vam veliku radost za sav narod, danas vam se rodio Spasitelj. Božić je tajna Boga koji nam dolazi u susret. Daleki i nevidljivi, svemogući i neizrecivi, veliki i vječni, postaje malen i vremenit, nejak i shvatljiv, blizak i prisutan. Susreće nas u jednome djetetu, postaje Emanuel, s nama Bog i Bog za nas. Susreće nas u našoj svakodnevici i želi da i mi njega susretnemo, susrećući braću ljude koji su u nevolji. Ono što je najvažnije za taj susret događa se upravo na Božić. Ne može se iskreno i potpuno slaviti Božić bez vjere i uvjerenja da je Bog za nas i za naše spasenje postao čovjekom.
toliko se ponizio da se rodio u jednoj štali. U Isusu Bog postaje čovjekom da bi svaki od nas imao pristup Bogu. Dalek Bog uzima lice i obliče po kojem ga možemo prepoznati. Stoga je Božić tajstvo i Boga i čovjeka. Boga koji postaje čovjekom i svakoga čovjeka koji mu je po Božiću otvorena mogućnost da u životu susretne Boga. Božić nam tako otkriva čovjekovu veličinu i dostojanstvo. Stoga je to blagdan Božjega čovjekoljublja. To je i znak da Bog s nama ozbiljno računa i da smo mu važni i da smo za njega vrijedni, da nas voli, da u svoje ruke uzima našu ljudsku sudbinu. Gdje god se mi nalazili, On je s nama. On je naš Bog koji nas tako želi susresti, blagosloviti i obdariti svojim mirom. Baš zbog te Božje blizine Božić nam je drag, ali i od nas traži konkretni odgovor. Što Bog danas za nas znači? Koju mu važnost dajemo u svome životu i radu? I konačno, jesmo li spremni uključiti se u njegovu pustolovinu ljubavi? Božić želi da iziđemo iz sami sebe, da bi se mogli susresti druge i da možemo susresti Boga. Božić je svetkovina Božje ljubavi prema nama ljudima, ali i svetkovina ljudskog dostojanstva. Stoga neka nam ovaj Božić bude blagdan naše ljubavi prema Bogu i naše međusobne solidarnosti. Sretan Božić vama koji ste Boga ostavili ili zanemarili, vama koji kažete da ste izgubili vjeru. Sretan Božić vama koji živite u krajnjem siromaštvu, koji ste ranjeni neuzvraćenom ljubavlju. Sretan Božić vama koji ste bogati nemirom, a siromašni mirom i tišinom. Vama koji ste umorni i opterećeni tamnim stranama života, nesposobni da shvatite smisao tolike patnje. Sretan Božić vama koji ste previše trpjeli ili još uvijek podnosite nepravdu. Isus se i za vas rodio. Sretan Božić svima nama jer je Bog s nama. Nismo sami i nikada nećemo biti sami, Bog je zauvijek s nama. Neka nam svima, a posebno bolesnima i medicinskom osoblju, nemoćnima, uplašenima, siromašnima i našim dragim prijateljima i dobročiniteljima i svim korisnicima naših usluga i svim ljudima dobre volje, sretan i blagoslovljen Božić. Da nam milosrdni Bog dadne otvoreno i hrabro srce, te potrebnu snagu da život i patnje hrabro podnosimo do konačne vječnosti u Bogu i s Bogom. Svima od srca želim sretan i blagoslovljen Božić te uspješnu, mirnu, novu 2022. godinu. Lijep pozdrav, mir i dobro, fra Petar Karajica, ravnatelj Kruha Svetoga Ante. U nastavku emisije slijedi pregled i ostalih vijesti i događaja koji su se zbili od našeg posljednjeg druženja. Veleposlanik Poljske u Bosni i Hercegovini Jaroslav Lindenberg posjetio je utorak 14.12.2021. godine u Banja Luci Caritasov vrtić Sveta Ana, gdje se sastao s direktorom Caritasa biskupije Banja Luka monsignorom Miljenkom Aničićem i biskupom monsignorom Markom Semranom. Cilj posjeta je bio primopredaja namještaja opreme za kuhinju i igralište koje ovo veleposlanstvo osiguralo za Caritasov vrtić Sveta Ana kroz projekt Poljske razvojne suradnje Ministarstva vanjskih poslova Republike Poljske. Veleposlanik Lindenberg je s domaćinom monsignorom Aničićem i biskupom monsignorom Semranom obišao prostorije vrtića gdje su ga domaćini upoznali sa specifičnostima u novom objektu. Nakon obilaska prostorija vrtića, veleposlanik Lindenberg i direktor Aničić su se obratili prisutnima s par riječi zahvale i podrške ovom projektu. Lindenberg je ukazao na značaj koji po djecu imaju kvalitetni uvjeti za predškolsko i školsko obrazovanje. Istakao je da je veleposlanstvo Republike Poljske u Sarajevu prethodne dvije godine u okviru ovog projekta podržala razvojne projekte za djecu i mlade u BiH kroz pomoć osnovnim školama u Sarajevu i Tesliću.
Ove godine je kroz isti projekt podržano uređenje Caritasovog vrtića Sveta Ana u Banja Luci, što je nastavak ulaganja u našu budućnost, a to su djeca i mladi. Direktor Caritasa biskupije Banja Luka zahvalio se veleposlaniku Lindenbergu na dragocjenoj donaciji kojom su podržali ovaj za Banja Luku iznimno potreban projekt. Caritasov vrtić Sveta Ana raspolaže s bruto površinom od 634,12 metara četvornih s podrumom od dodatnih 50 metara četvornih te vrtom i igralištem veličine od 350 metara četvornih. Kapacitet vrtića je 85 djece u tri grupe za djecu od 3 do 6 godina te jedna grupa za jaslice. Vrtić je izgrađen i opremljen po ekološkim i EU standardima, prilagođen djeci s posebnim potrebama. Na kraju susreta veleposlanik Lindenberg je izrazio želju da prilikom njegovog sljedećeg posjeta Banja Luci vrtić Sveta Ana bude ispunjen dječjim smijehom i igrom. Caritas Mostar je u subotu 11. prosinca 2021. godine u Caritasovu domu Emaus u Potocima kod Mostara organizirao susret s dobročiniteljima. Na početku programa, koji je počeo u 10 sati, goste je pozdravio ravnatelj don Željko Majić, koji je potom predstavio Caritasovu djelatnost. Nakon predstavljanja dokumentarnog filma Ne zaboravi, koji je nastao u sklopu istoimenog projekta, koji je posvećen demenciji, uslijedilo je svetomisno slavlje koje je predvodio mjesni biskup i predsjednik Caritasa Mostar Petar Palić. Nakon mise domaćini su pripremili ručak i druženje, tijekom koji su ih Caritasovi dobročinitelji imali priliku bolje upoznati. Na samom početku adventa članice Udruge Prsten, ogranak kluba žena iz HNŽ-a, izrazile su želju i namjeru da sudjeluju u tradicionalnoj Caritasovoj adventskoj akciji Paket ljubavi i na taj način pomognu potrebne kojima je akcija i namijenjena. Svoju želju su i ostvarile i provele u djelo kada su prva dva tjedna adventa među svojim članicama dobrovoljnim novčanim prilozima prikupile iznos od 2200 konvertibilnih maraka. Taj svoj prilog zajedno s naljepnicama i čestitkama Udruge Prsten predale su ravnatelju Caritasa Mostar don Željku Majiću. Od prikupljenoga novca kupljene su osnovne živežne namirnice, od kojih će se praviti paketi i dijeliti Caritasovim korisnicima, uglavnom starim i usamljenim osobama o kojima se skrbi kroz Caritasov projekt kućne njege. U samom projektu kućne njege aktivna su tri tima sa sjedištima u Mostaru, Čapljini i Širokom Brijegu. Ova tri tima na svojim popisima imaju 250 adresa korisnika koje redovito obilaze, ovisno o težini situacije u kojoj se osobe nalaze. Don Željko je zahvalio članicama Prstena na njihovom angažmanu i konkretnom zauzimanju za najpotrebnije. U Mostarskoj katedrali Marije Majke Crkve u srijedu 15. prosinca 2021. godine održana je sveta misa, čime je na najbolji mogući način otvorena godina proslave srebrnog jubileja Caritasova vrtića Sveti Josip. Predvoditelj misnog slavlja bio je ravnatelj Caritasa don Željko Majić. Pjevali su polaznici vrtića, a čitanja su dodijeljena roditeljima. Glavna proslava 25. rođendana bit će održana na sam blagdan Svetog Josipa, nebeskog zaštitnika istoimenog vrtića. Nitko nije mogao ostati ravnodušan promatrajući djecu i njihove izvedbe liturgijskih pjesama, čime su koordinirale ravnateljica časna sestra Marija Jovanović i odgojiteljice. Njihova nesavršenost je zapravo nešto najsavršenije što su toga dana mogli vidjeti sudionici misnog slavlja, a u katedrali su uglavnom bili roditelji, braća i sestre, te bake i djedovi polaznika vrtića. Don Željko je u svojoj homiliji zahvalio svim osobama koje su zaslužne za uspješno djelovanje vrtića u ovih proteklih 25 godina, bivšim ravnateljima Caritasa Mostar, kao i ravnateljicama vrtića, te redovničkim zajednicama koji su ih delegirale za rad u Caritasu.
Ovim smo došli do kraja naše današnje emisije, a ovim smo došli i do kraja posljednje emisije u 2021. godini. Poštovani gledatelji i slušatelji, želimo vam sretan Božić, a novu godinu ćemo vam čestitati 2. siječnja 2022. godine, kada ćemo se ponovno družiti. Do tada nam ostanite dobro i činite dobro i u ostatku ove stare godine, ali i u novoj 2022. godini.